U politici sam aktivna otprilike 4,5 godine. Domovinski pokret bio je moja prva politička stranka u koju sam se uključila i to radi ideje koju je tada predstavljala ta stranka, a od aktivnosti unutar stranke sudjelovala sam u izradi stranačkog programa za gradonačelnika grada Zagreba, to je tada bio Miroslav Škoro, koji je ušao u drugi krug, a kasnije sam za domovinski pokret bila urednica programa za parlamentarne izbore u proljeće ove godine. Nakon razlaza od stranke, nakon što su oni ušli u vlast i svojim ponašanjem u biti pogazili gotovo sve ideje koje smo mi u tom programu prezentirali, na temelju kojih smo i ostvarili tako dobar rezultat kao treća parlamentarna stranka u Hrvatskom saboru, osjetili smo se iznevjereni i da su iznevjereni glasovi tih naših preko 200.000 birača koji su nam tada dali povjerenje, i evo nas sada u novoj mladoj stranci Dom i nacionalno okupljanje. Zanimljivo je, kad sam vidio naziv stranke, dosta se skrivalo kako će se zvati. Ovo nacionalno okupljanje, neću reći kopirano, ali podsjeća i zapravo zvuči isto kao stranka Marine Le Pen. Jesu li vam to neke uzori ili srodne političke ideje? Ne bi ja to tako rekla. Mi imamo našu izvornu ideju koja se odnosi na nacionalno okupljanje. Ponekad se to interpretira da se želi okupiti desno krilo biračkog tijela, međutim naše su aspiracije daleko šire. Mislim da nam zaista u ovim trenucima u Hrvatskoj treba nacionalno okupljanje. Ja volim povući paralelu prema 90. godinama, ili ako ne želimo biti previše tmurni, svakodnevnica nam je politička dosta tmurna, možemo pogledati naše navijače kada igra hrvatska reprezentacija. Jedno nacionalno okupljanje bez specifičnih stranačkih boja. Niste spomenuli, pa ću ja, imate i petero djece, ili majka ste petero djece, uz ovu znanstvenu karijeru. Dakle, da. Uspjeli ste i odgojiti petero djece. Evo, kako sam saznao, sin vam se vjenčao, pa čestitam. Hvala vam. Najmlađi, lijepo. Jeli, sad su svi. Je. Hvala lijepo. Ono što mi je bilo zanimljivo u vašem promo videu, kad ste istaknuli kandidaturu, rekli ste rečenicu da je svim hrvatskim predsjednicima nakon Tuđmana srce ostalo u bivšoj državi. Možete li mi to pojasniti, na temelju čega ste to zaključili? Pa to je razvidno samo po sebi, zbog toga što su svi predsjednici od 2000. godine do danas, uključno sa danas, imali na ovaj ili na onaj način isto mentalno izvorište. Vi ne možete se ne sjetiti recimo notornog Stipe Mesića, koji je transkripte dijelio ne samo u Hagu protiv Hrvatske, transkripte sa važnih sjednica i sastanaka na vrhu hrvatske politike u ono doba, nego ko zna gdje još. On se pojavljivao na svim proslavama gdje se veličala narodno-oslobodilačka borba i tako dalje. Ili recimo... Dobro, ali Mesić je napisao knjigu kako je srušio Jugoslaviju, pa gdje u njemu vidite baš Jugoslavena? To je malo neobično. Znate gdje sam odmah vidjela, ne samo ja, tog Jugoslavena? On vam je uveo jedan pojam za Jugoslaviju, kao za bivšu državu u Novoj Hrvatskoj, region. Danas smo možda već malo zaboravili, ali mi smo 10 godina slušali o regionu, što je geografski njemu predstavljalo tu Jugoslaviju. I sad je možda i manje važno što je on govorio, nego kako je on djelovao. Tu su djela važna. Kako tko od tih predsjednika djeluje, što radi i da li je iskreno za napredak i za opstojnost ove naše krhke Hrvatske, ili još uvijek simpatizira neke prethodne režime. Utoliko ja vidim tu razliku. Josipović nije bio politički aktivan u Jugoslaviji. Pa recimo, kod Josipovića to je bilo jako razvidno kad je on u izraelskom Knesetu
da tako kažem, ogovarao vlastitu državu i govorio o nekakvoj ustaškoj guji ili tako nešto, za mene je to upravo izdajnički govoriti o vlastitoj zemlji u tuđem parlamentu takve stvari. Ili kada je primio dar od tadašnjeg predsjednika Republike Srbije Tadića, primi kao poklon izdanje Zenita, časopisa koje je najvulgarnije se izražavalo o Hrvatima i ponižavalo nas. To je bio jedan zaista sramotan čin. Tu možda i nije Josipović sam toliko zgriješio, nego očito njegovi savjetnici koji su to pripremali. Dozvoljavam da Josipović to tada nije znao. To je protokol, ali ipak je on kao pravnik i trebao biti upućen što će primiti kao dar baš od srbijanskog prezidenta. Ali evo, Josipović je uspio kao predsjednik da tadašnji predsjednik Srbije Boris Tadić dođe u Hrvatsku, dođe u Vukovar, pokloni se žrtvama i izrazi žaljenje. Ne možete reći da to nije bilo u interesu Hrvatske. Da, međutim, to je bilo jedan tako, da kažem, jedan lagani pramen nečega što se je, kao što vidimo, uopće dalje nije nastavilo. Nije bilo iskreno. Pa Tadić nije ostao predsjednik. Tako je. U biti i sva ta srpska politika koja je prožela Hrvatsku i prožimaju i dalje, u biti ne radi dalje na tom tragu i ne djeluje tako. Da pače, možemo vidjeti mjere koje se provode i koje podupire naša vlada, upravo, ja bih rekla, protu Hrvatske. Za mene povijest novija Hrvatske države počinje sa Domovinskim ratom. I rekla bi, šta god je ko bio prije toga, to je prekretnica, to je jedna vododjelnica. I to je bio trenutak koji se u biti, mi ga sada možemo zvati trenutkom, a u biti se razvuko na skoro 4 godine, razdoblje u kojem je svatko mogao promisliti što će raditi, kako će raditi, za koga će raditi i da se opredijeli. I za sve one koji su sudjelovali u Domovinskom ratu, stali na stranu Hrvatske, oni su tu mogli doživjeti katarzu u odnosu na sve što ih je predstavljalo prije toga. I tu ja vidim taj jedan trenutak podjele koji je onda, nakon uspostave samostalne Hrvatske, od 2000. godine počeo nas sve pomalo vraćati na one stare postavke. Pa vi dobro znate da... Koje su to stare postavke? To su situacije da, recimo, vi imate mnogo osoba u strukturama, u sudstvu, recimo, koji su imali vrlo brzo spakirane kufere kada se stvarala Hrvatska država, od straha da u njoj neće moći dalje živjeti, neće moći dalje raditi. Osim sudstva, to vam je policija i druge službe te vrste. Međutim, oni su vrlo brzo shvatili da njima od nikakva opasnost u tom smislu ne prijeti. Hrvatska, naime, nije provela nikakvu lustraciju. Dakle, ja ne bi tim ljudima niti je bilo potrebno da im se išta fizički dogodi, ali da im se onemoguće privilegije, da im se onemogući rad u državnim službama, na položajima. To su provele mnoge zrele zemlje. Sad govorite o dužnosnicima socijalističkog sustava. Koji su nastavili raditi u ovom sustavu. Mi dobro znamo da su, kakvi su zločini počinjeni pod crvenom petokrakom, i ne samo prilikom oslobađanja, kako se to prikazuje, 45. godine. Za nas koji imamo drugačiji svjetonazor i drugačiji gledamo, 8. svibnja nije dan za slavlje, da pače, ali to je bio za nas dan, datum porobljavanja hrvatskog naroda od strane komunista. A zločini koji su počinjeni
na točno taj datum i koji su se represijom nastavili sve do Domovinskog rata, to je nešto što povjesničari, iskreni, pravi, istinoljubivi povjesničari, a ne nekakvi povjesničari opće prakse, kako ih je jedan pravi povjesničar nazvao, koji nemaju znanstvene radove, nego im je kvalifikacija, monografija o komunističkom nekom polulopovu, da ga tako nazovem. Njihov je zadatak da tu povijest iz vremena Jugoslavije ili Drugog svjetskog rata, 80 godina unazad od danas, da ju kvalificiraju na istiniti način. I da onda mi svi to možemo učiti u školi. Znate vi što se uči u školama? Puno više neistina o jugoslavenskom razdoblju naše povijesti nego pravih istina uopće o Domovinskom ratu. Za mene je to skandalozno. Ono što je potrebno napraviti je oformiti, idealno bi bilo da je to međunarodni tim povjesničara koji primjenjuju znanstvenu metodologiju, a ne ideološka uvjerenja, i da se prouče apsolutno svi zločini iz kojeg god razdoblja dobro, hoćete. Mislim da povjesničari u svijetu to i rade i proučavaju. Ali ne rade u Hrvatskoj. Pa, ne rade u Hrvatskoj. Ja vi mislim danas da rade, da. Aha, proučavaju, ne bi mislim, se na odjelu za povijest se proučava i Hrvatska i Jugoslavija i NDH. Kakvim metodama i sa kakvim ideološkim predznacima? Vjerujete da je to vjerujem. Ideološki obojeno na povijest? Ja to vjerujem da je to ideološki obojeno i zato vam i nema mira među stanovništvom, nema mira jer neko se uvijek osjeća zakinut zato jer vi ne možete reći to je dokazana povijesna činjenica, nego mi mislimo ovako, mi mislimo onako. Znanost bi trebala biti egzaktna, dokaziva, provjerljiva i onda joj se može vjerovati, i kada se to dogodi za cijelo razdoblje hrvatske povijesti u prošlom stoljeću i u ovom stoljeću, onda će zavladati mir i mi ćemo se moći zajednički okrenuti našoj budućnosti. Da zaključim ovu temu, nešto mi još objasnite. Evo, ja sam kad je rođen sam u Jugoslaviji kao i vi. Da. Ali kad se raspala i kad je izbio rat, imao sam 16 godina. Gdje danas, 2024. Vi, pa i neki vaši istomišljenici na političkoj sceni, vidite uopće opasnost od Jugoslavije? Ja je ne vidim, iskreno, jer to je stvarno raspala se prije 33 godine, živimo u Hrvatskoj, Europskoj uniji. Otkud taj strah od Jugoslavije danas? To je kao da se bojite Austro-Ugarske, ne znam, za mene. Dobro, to možda čak bi mogla reći da zvuči malo utješno. Ajmo pogledati benigne teme. Sport. Kako se igraju lige hrvatskih sportova? Je li to Jugoslavija? U košarci da, ali za druge ne znam iskreno. Nogometu nema zajedničke lige. U nogometu nema, srećom. Zato i slavimo naše nogometaše tako kad igramo. Pogledajte recimo što nam rade pripadnici ili istaknute osobe srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj. Što? Provode svoju politiku koja se naziva srpski svijet, i to na tako drastičan način da Hrvati ne stignu niti reagirati. Hrvati, građani su zabezeknuti. Naravno da govorite? Mogu. Ja govorim o otvaranju 40 kulturnih centara za potrebe te nacionalne manjine i govorim o iznosima kojima se ta manjina daruje iz godine u godinu. Ti se iznosi ne da se povećavaju, oni se drastično povećavaju. Vi ćete imati vjerojatno sutra u Saboru izglasavanje izvješća o potrošnji sad tih sredstava za prošlu godinu. Sad ne znam kako to veze ima s Jugoslavijom, oprostite što vas prekidam, ali sve nacionalne manjine imaju svoje kulturne centre u Hrvatskoj, pa tako i Srpska, evo, nedavno otvorila kulturni centar u Zagrebu. Što je tu sporno? Ja sjećam da je prije 2 godine u Subotici otvoren Hrvatski dom. Išao je, čini mi se, premijer Plenković otvoriti. Dakle, manjine imaju takve kulturne domove ili kulturne centre. Radi i Hrvatska se u Srbiji i Srpska u Hrvatskoj. Da, samo one nisu u razmjeru. One nisu u razmjeru. Mi smo imali srećom, pa smo imali 2021.
godine popis stanovništva. I mi smo iz tog popisa vidjeli puno značajnih i važnih brojeva i situacija u Hrvatskoj. Tako smo vidjeli da se broj pripadnika srpske nacionalne manjine smanjio u apsolutnom iznosu, ali ono što je dodatno interesantno, smanjio se njihov postotni udio u većinskom stanovništvu. Dakle, njih je po danas vjerojatno čak još i manje od 3,2% u Hrvatskoj po brojevima iz 2021. To vam u apsolutnom iznosu ispada negdje malo više od 123 tisuće osoba. Mislim da je po popisu 165 tisuća, ali dobro. Nije. 123 tisuće i nešto. I sada kad vi za njih gradite 40 kulturnih centara, od kojih su dva do sada obnovljena, jedan je novi otvoren ili tako nešto, ali to ide tako rapidno da ćemo mi do broja 40 doći u vrlo kratkom vremenu, a financira i Hrvatska država, sufinancira i Srbija, onda vi možete lako izračunati da svakih 3000 pripadnika te nacionalne manjine dobiva svoj kulturni centar. Svakih 3000. To znači da bi ih na tlu Srbije, jer ne žive Hrvati samo u Vojvodini, žive oni i drugdje po Srbiji, samo se jadni i teško smiju uopće izraziti kao Hrvati, jer odmah dobiju etikete Ustaša i tako dalje. I silno mi je žao radi toga, za njih malo tko uopće iz Hrvatske mari. Mi bi onda trebali po tom razmjeru otvoriti na tlu Srbije 15-16 tih centara. Ili koliko bi ih trebalo otvoriti u drugim zemljama gdje žive Hrvati. Ja govorim o tom nesrazmjeru. A da na to ne dodajem druge stvari koje smatram potpuno neprihvatljivima, da na primjer taj jedan predsjednik, čovjek ima dojam da u Hrvatskoj živi jedan Srbin imenom i prezimenom, da se sarkastično izrazim, taj isti ne priznaje osnove i temelje ove domovine koja njega tako obilato daruje. Ne znam po čemu to zaključujete. Ali po tome što recimo ne želi nikad doći u kolonu sjećanja 18.11. u Vukovar. On izvodi neki performans dana ranije. Mislim, ako govorite o gospodinu Pupovcu, on je za vrijeme Domovinskog rata živio u Zagrebu, radio u Zagrebu, lojalnost iskazao ovoj državi. A mislite, a gdje su mu braća bila? Zato što, jel vi odgovarate za ponašanje vaše sestre ili braće? Mislim, ne znam gdje su bila braća, iskreno. Da. Ali svatko je osoba za sebe. Da, do neke mjere samo. Ako vi vidite da je taj isti Milorad Pupovac non stop na liniji i sa Beogradom, da tako kažem, došaptava se sa njima, sa svojim bratom koji je bio tada vojno aktivno lice, a Srbija u agresiji prema Hrvatskoj, onda bi ja volila čuti ogradu od tog Milorada Pupovca od te politike. Ako sam vas dobro shvatio, vaš strah od Jugoslavije zapravo proizlazi iz politike prema srpskoj nacionalnoj manjini u Hrvatskoj i prema Srbiji. To je točno jednim dijelom. Ja obrise jugoslavenskog nastojanja mentaliteta ili politike vidim i u drugim djelovanjima u hrvatskoj vladi i od strane hrvatskog predsjednika. Recimo, sada se omogućuje nakon toliko mnogo godina otkup preostalih stanova u kojima su nekadašnji funkcioneri ili osobe imali stanarska prava. Dakle, ne štiti se vlasništvo, pojam stanarskog prava opet omogućava nekome da profitira. Ne živimo u otvorenoj, slobodnoj tržišnoj ekonomiji. Država upravlja i s čim bi trebala i s čim ne bi trebala. Dakle, to su sve tekovine socijalizma i socijalističkog načina razmišljanja koje, morate mi dopustiti, meni smetaju. Dobro, ali to je stvar mentaliteta, ne toliko same ideje o nekoj Jugoslaviji, vjerojatno. No, nisam ja rekla da će se Hrvatska naći u novoj Jugoslaviji. Hrvatska ima vrlo čvrste svoje krvlju izborene granice. Hrvatska ima svoju samostalnost i suverenost. Članica je Europske unije, članica je NATO-a.
i tu nema nikakvog spora. Ja govorim o unutarnjoj atmosferi koja ima takvu jednu konotaciju ondašnjeg uređenja. Ja smatram da Hrvatska treba konačno pripasti Hrvatima koji su se za nju borili, koji se sa ovakvim politikama koji su sada na djelu ne slažu.